Ok, evo ja vas sve pozdravljam, želim vam dobar večer. Predstavili me jesu, ali ja sam prijavio 18 minuta. Stavljeno mi je 15, onda ću tako i tako morat prekoračiti. Šalim se. Može, samo nek to vozi, ja ću evo, biti 18 do 20 minuta 100%. Ovo je put koji ćemo mi proći kada budemo danas, odnosno večeras, zajedno razmišljali o tome koji su to vidovi duhovnog života i zapravo probati oslikati samoću kao onu krunu ili kraljicu duhovnosti u kojoj se zapravo brusi cijela ova priča i svi vidovi o kojima ćemo govoriti. Drugim riječima, duhovnost, za početak, progovorit ćemo o tome je li ona nije ili je potrebna. Sigurno se u vašim mislima ili glavama, kad ste možda vidjeli tko će to govoriti, o čemu će govoriti, javila misao, ma da, duhovnost, to podrazumijeva neke transcendentalne stvari, pitanje postoji ili ne postoji li. Dakle, je li duhovnost kao takva potrebna ili nije? I to je sasvim naravno i prirodno da ljudi na taj način razmišljaju. Ja sam se ovdje poslužio jednom retoričkom figurom ili igricom da bi zapravo pokazao, ako govorimo da duhovnost nije potrebna, onda zapravo se ona kao takva, ta negacija nije, želi staviti na mjesto duhovnosti i usmjeravati naše misli, pa se možemo zaigrati, maknuti ovo nije i dobit ćemo zapravo da duhovnost jest potrebna. I znam da će se u vašim mislima javiti pobuna, nisam baš siguran je li to tako, a ja ću kroz naredno vrijeme probati to zajedno s vama argumentirati, što sam sada na početku ustvrdio. Inače, pojam vid ili ne odnosi se zapravo na ono što mi vidimo, nego se odnosi na tip ili oblik čega. Ovdje ćemo govoriti o tipu ili obliku ili vidu duhovnog života. Inače, Thomas Merton, najpoznatiji duhovni pisac 20. stoljeća, redovnik i trapist, kaže da vidova duhovnost ima beskonačno puno. I naravno da mi ovdje ne bismo onda potrošili 18 ili 15 minuta, nego bismo trošili možda puno više kada bismo doista htjeli što više njih obuhvatiti. Ja ću zajedno s vama pokušati razmišljati večeras o 5 tipova duhovnosti, odnosno reći ću vidova ili pojavnih oblika, kako god želimo i kako nam je lakše razumjeti. To su temperament, samokontrola, razboritost, poniznost, življeni život. Ovo je način na koji se može živjeti, dakle, ljudska duhovnost. Temperament. Duhovni život mora uvijek biti nošen onim što nas čini ljudima. Činjenica je da mi uvijek mislimo, ako je netko duhovan, da mora iz svojeg života maknuti sve ono što ga čini čovjekom. To je netočno. Dakle, to je apsolutno netočno. Mi ne možemo pobjeći od sebe i jednostavno moramo biti svjesni toga da posjedujemo određeni temperament, da posjedujemo određene osobine, da sa njima valja živjeti. Tako, na primjer, neko u svojem temperamentu mora ili sigurno ima ili posjeduje nešto što se zove srdžba. Pa mi znamo u narodu reći ljut je ujutro na sebe, u podne na, ne znam, svoju okolinu, najbližu, a popodne na cijeli svijet. Može li se s tim naučiti živjeti? Naravno da može. Samo je pitanje usmjerujem ili usmjeravam li ja taj svoj temperament, tu srdžbu ili tu osobinu koja u meni ja ne mogu pobjeći od nje, usmjeravam li je na to da činim zlo ili na to da činim dobro. I tu je ključ pojma temperamenta kao vida duhovnog života. Znači, je li to usmjereno prema dobru ili je usmjereno prema zlu? Pojam samokontrole je pojam koji se mora pokušavati objasniti kroz pojam krijeposti, kao stalnog i trajnog raspoloženja činiti dobro. Ja uvijek tu volim, kada govorim o pojmu samokontrole, navesti nešto što se zove umjerenost. Znači, krepost umjerenosti. Biti stalno i trajno raspoložen, vladati svim stvorenim. I u meni i izvan mene. I to podrazumijeva samokontrolu. Drugim riječima, imam li ja dovoljno vlasti nad sobom? Drugim riječima, mogu li ja u sebi, izvan sebe pobjediti, zapravo u sebi ono što zapravo nisam ja, nego je nešto što bih ja htio pobjediti i zapravo mi ono načelno smeta, no teško je postići krijepost u apstrakciji ili samokontrolu. Znači, treba pokušati nešto činiti da bi se to iskusilo, pa onda moći vidjeti da je to moguće. Kada mi u apstrakciji činimo dobro, onda je to, aha, budem napravil. Evo, slušali smo što i kako se može napraviti dobro u ovom svijetu malim koracima. Ono što se još javlja kod pojma samokontrole jest gledanje na druge ljude. Mi ljudi vrlo često pratimo one koji bi kao trebali, pod navodnicima, dobri ljudi, živjeti samokontrolu ili živjeti kreposno. I oni to najčešće možda i ne uspijevaju djelatno živjeti. Ili ako mi to svi od njih očekujemo, kao ja sam vjeroučitelj, đakon, diplomirani teolog, zna se što se od mene očekuje. Ja? I sad ako ja to ne uspijem,
to se najčešće zna događati, eto, i u školi sa djecom. Ako ja to ne uspijem, aha, uhvatili smo vas. Jeli, zašto je tome tako? Zato jer ljudi bi možda doista htjeli u borbi sa svojim manama postići nešto takvo, ali je problem u tome što im ovo, gdje oni vide da onaj koji bi trebao živjeti kreposti ne živi, djeluje vrlo odbojno. I samim time onda se vraćaju životu svojim manama, iako im oni načelno, one načelno u njima možda smetaju ili im, hajmo to tako reći, idu na živce ili, onako najbrutalnije rečeno, možda ih u sebi mrze. Okay. Razboritost, razum i volja. Dakle, razum je ono što mi ljudi kao živa bića posjedujemo da bi neku stvarnost razumjeli, a volja je ona koja onda temeljem onog što smo razumjeli prihvaćamo. I ona bi načelno po sebi trebala biti slobodna. Oslobođena svega onoga što ju zarobljava da bi mogla prihvatiti i donijeti odluku ili raditi ono što sam razumom spoznao. Razboritost je inače najvažnija krepost u duhovnom životu neke osobe. Tu se najčešće događa borba između odvažnosti i oklijevanja. Drugim riječima, ja razumom spoznajem, na primjer, prolaznost ovoga svijeta, ona mi je itekako jasna, ali volja orobljena ovim ili onim ne donosi odluku da sve karte bacam na duhovnost, jer mi je ipak ova druga priča prihvatljivija. Tu prilike u duhovnom životu svakako moramo imati razboritost koja nas upućuje na što valja baciti sve životne karte ili jedan dobar dio njih. Poniznost. Kada govorimo o poniznosti kao vidu duhovnog života, onda najčešće zamišljamo svece ili možda nekoga koji je kao duhovan čovjek, da bi on trebao biti u mišoj rupi. Znači sve je fino, u rukavicama umotano, nikad niš ne bi rekel da se ne bi opekel, i ovo je nešto što je krivo u poimanju duhovnosti. Dakle, poniznost podrazumijeva da ja ne mislim i ne držim da meni čast i ljubav drugih ljudi pripada. Kada govorim da sam ja ništa ili nešto slično, onda zapravo želim ne biti onakav kakav jesam. Zapravo ne prihvaćam sebe. I to nije poniznost, nego je to fingiranje poniznosti. Poniznost je zapravo razumijevanje da mi ja želim biti poštovan i voljen, ali ne smatram da mi to pripada, nego to očekujem kao dar od drugih ljudi. Tu se često hvatamo u zamku mi ljudi, a mislim da ne znam ko to od nas očekuje, možda neće javno priznati. Kad pozovete ljude na svoj rođendan, onda oni dolaze, a vi im gledate u ruke jesu li vam donijeli poklon. Pa naravno da ne. Dakle, poklon je dar. Ja ga iščekujem, ako će se dogoditi, ali vjerojatno ljubavlju tih ljudi hoće. Tu najčešće imamo problem sa razumijevanjem poniznosti. Kada mislimo da nam nešto pripada, a nije baš sigurno je li to tako, odnosno da je nešto naše pravo. I u konačnici pojam življeni život, također kao jedan vid duhovnosti, tu ću se nadovezati na onu priču da se najčešće za duhovne osobe misle da oni ne bi smjeli živjeti nešto ili ne bi smjeli ovako ili onako činiti, ali i oni su samo ljudi. I ovdje govorimo o duhovnom životu čovjeka, a ne Boga. Dakle, o duhovnom životu ljudi. Drugim riječima, duhovni život jest zapravo ono u čemu uvijek moramo kroz meditaciju ostajati u budnosti, produbljivati ili ponirati u naš život, drugim riječima misliti što i kako, kako bi se u našem životu uvijek iznova događao neki unutarnji preokret. To se najčešće čini meditacijom. Ona može biti ovog ili onog oblika. O tome bi mogli raspravljati na neku drugu temu. Uglavnom, ona jest zapravo ona koja otvara oči dubine našega duha. I ta meditacija je važna kao vid duhovnog života, jer ona zapravo ostavlja čovjeka u budnosti. I zapravo mu daje do znanja da ne treba prestati biti čovjek da bi mogao biti duhovan. To je vrlo važno znati. To je najčešće krivo poimanje duhovnosti. Ja moram prestati biti čovjek. Ali ti to ne možeš prestati biti, jer si čovjek. Posljednji, odnosno, ja sam rekao na početku, kraljica vidova duhovnosti, zato jer se u toj kraljici bruse svi ovi drugi vidovi duhovnosti, a kaže Thomas Merton da ih ima beskonačno mnogo, jest samoća. Samoća je vrlo često kod nas ljudi danas u društvu veliki problem. To možete oslikati ili vidjeti u životnim okolnostima kada ljudi, ja vidim po svojim učenicima u školi, odlaze iz škole doma i odmah stavljaju slušalice.
hodaju ulicom sa slušalicama. Kad dođemo doma, odmah palimo radio, televizor. Kad sjedamo u auto, odmah palimo auto. Ne daj Bože da bi bili u tišini. Da nam, dakle, slučajno ne bi tišina nešto rekla. Danas smo već ovdje nešto slušali o tišini na onom kratkom isječku. No, tišina nam danas djeluje odbojno, bojimo se. Drugim riječima, zašto? Zato jer je možda ne razumijemo ili možda ne znamo što nam ona konkretno donosi u svakidašnjem životu. Odnosno, što nam tišina može donijeti u našem svakidašnjem životu. Može nam donijeti puno lijepoga, ako tome bolje promislimo. Danas smo već slušali da postoji puno problema u društvu. Mi u današnje vrijeme, kažem, ljudi stvaramo mnoštvo problema. I zapravo, ako malo bolje sagledamo, sve nam je problem i od svega stvaramo problem. I ona su najčešće stvorena takozvanim proturiječima, odnosno kad mi od svega stvaramo problem, u nama se stvaraju proturiječja i onda ta proturiječja namećemo u svakidašnjem životu, u našim odnosima, namećemo ih svojoj okolini, društvu, u konačnici i svijetu. I ovo što smo danas slušali o izbjeglicama, o migrantima, zapravo proizlazi iz ovog. Jer namećemo neku tjeskobu i onda se događa ono što je loše. Čuli smo onom audio isječku, mržnja. I ona nije dobra. To naravno stvara u čovjeku tjeskobu ili anksioznost. Stvara strah. Drugim riječima, ne moramo si utvarati da je to bolest našeg samovremena. Proturječa su u čovjeku postojala oduvijek. Ona postaju trajan i nerazriješiv problem tek onda kada njihovu analiziranju dajemo prednost pred samoćom. Sad me pratite dobro. Mi, vi ovdje danas i ja sigurno, imamo zasigurno barem jednu osobu s kojom smo u proturječu, ako ne i mnogo više. I uporno želimo analizirati u sebi ili zajedno s njom tu problematiku. I stalno se sukobljavamo. I vidimo da ne možemo naći zajednički jezik jer imamo različite stavove o istoj stvarnosti. Zašto se ne izdići iznad toga? Sagledati to u objektivnim vrednotama i vidjeti da od drva ne vidimo šumu. Da zapravo ušli smo u šumu, gledamo jedno grbavo drvo i stalno se s njim svađamo. A kada gledamo iza, onda vidimo 1000 prekrasnih drveća. Dakle, idemo se izdići iznad onog problema koji se zove proturječje, sagledati to u svjetlu izvanjskih objektivnih vrijednosti i pokušati naći i zapravo živjeti mnogo lijepih stvari koje se mogu događati upravo tamo gdje možda ta proturječja nastaju. Gdje se ovo događa? Ovo se događa najčešće u tišini. Max Picard, švicarski liječnik i pisac, kaže: živjeti u tišini koja u nama pomiruje proturječja na takav način da ta proturječja, iako ostaju u nama, prestaju biti problem. Mi ćemo imati i dalje to proturječje u sebi, jer to je naš stav, jer to je njegov stav ili njezin. Ali idemo se probati izdići iznad toga, ne se boriti s rješavanjem tog problema proturječa koji je nerješiv i naći ono što je možda ljepše. Tišina je dakle bit samoća, a samoća izvanjska ili vlastita je bit duhovnosti, jer na taj način pokušava riješiti one ključne ljudske probleme koji su danas prisutni, koliko god ih mi htjeli ili ne htjeli prihvatiti. Ovdje je jedan vid podjele samoće, dakle takozvana vlastita ili izvanjska, intimna ili prostorna. Vi ste sad ovdje u prostoru i vi možete ući u svoju samoću. Ja ovdje pričam gluposti, vas to ne interesira. Zatvorite se u svoju intimnu samoću i mislite kako ćete sada doma izvaditi iz frižidera pivo kad dođete otvoriti. Popiti jer ste žedni. To je vaša intimna samoća i vaše intimne misli. A prostorna samoća je samoća kada bi sad svi mi bili uklonjeni iz ovog prostora i vi biste ovdje ostali sami. Naravno da se samoća može na različite načine još dijeliti, ali u ovoj intimnoj samoći se rješavaju osobno, dakle, ovakve problematike, a onda se u prostornoj samoći one rješavaju u paru s onim s kojim proturječa već postoje. Kad ovako nastojimo razumjeti samoću i sve što u tom stanju se događa, tada nam ona prestaje biti strana. Tada možda ne stavljamo odmah slušalice, ne palimo radio, televizor, mijenjamo kanale. Dakle, sve oko nas ne mora plesat, pjevat, skakat, nego doista mi je ponekad potrebna tišina da bi razmislio na koji način mogu nadići i u svjetlu objektivnih vrijednosti sagledati određena proturječa koja zasigurno postoje. Tada proturječa doista mogu prestati biti problem, a znamo da ona to jesu. Ima ih mnogo. Tako prestajemo zapravo iznutra i sebe samih nametati i drugima, i svojoj okolini,
cijelom društvu tjeskobu, jer je u samoći proturječje prestalo biti problem. A time nestaje ljudska tjeskoba, jer smo mi iznad nje. Mi smo iznad proturječja. Kako, postavlja se u konačnici pitati, ne raditi na duhovnosti iz ovih ili onih razloga i kako ne ljubiti samoću kad nudi lijek protiv bolesti sadašnjosti, ali i prošlosti, djelomice, proturječja i tjeskobe. I u konačnici, proturječje jest izričito protivljenje ili suprotnost nekom iznesenom stavu, sudu ili mnijenju. Doživjeli smo ju svi barem jednom, ako ne i više puta u životu. I u konačnici tjeskoba kao produkt, stanje koje se očituje osjećanjem straha sve do panike uz tjelesnu napetost i unutrašnji nemir, te osjećaj emotivne napetosti. I ovaj osjećaj smo svi barem jednom u životu imali i znamo i možemo naći i pokušati naći načina kako ga riješiti. Na taj način, kroz duhovni život i kroz vidove i brušenje vidova duhovne samoće, vidova duhovnog života u samoći i tišini, možemo doista doći do načina kako nadvladati, ne riješiti svoja proturječja i tako se osloboditi osjećaja tjeskobe. Jedan primjer, i time primjerom ću završiti, još ćemo jednom poslušati ovaj audio isječak koji smo čuli na početku. Imam dijete koje je sada u vrtiću. Bit ću ja malo, ću se poosobiti, većina vas je poosobila. Problem je bio kada je došla u vrtić, kada smo ju prvih 4 dana ostavljali, zove se mala Ana, no ona je vrlo stoički podnosila to, nije ni plakala, nije niti, ne znam, silno pokazivala tugu, ali je činila nešto što se zove griženje nokata. Zapravo smo otkrili ili smo iščitali da se kroz to u njoj osjeća i vidi anksioznost, odnosno tjeskoba. Što smo mi sada kao nadobudni roditelji trebali? Uzeti šibu i istući ju zato jer grize nokte. Reći, slušaj ti mala, nemoj grizi nokte. Vikat na nju ili nešto slično. Ne, mi smo tu anksioznost maknuli, to griženje nokata, probali smo nadići, govorimo o supruzi i sebi, i pokušali objasniti kako puno prekrasnih stvari postoji u vrtiću. Kako će u vrtiću doživjeti puno stvari, prekrasnih stvari, prijatelja, doživljaja, igara. Ona je sad 1 mjesec u vrtiću, više ne grize nokte. Dakle, mi nismo nastojali rješavati problem na način da ju tjeramo da ne grize nokte, nego smo pokušali maknuti pogled s drva i pokušali objasniti da iza drva postoji jedna velika, prekrasna šuma. Riješili smo proturječje, ali ne na način da smo išli njega analizirati, nego na način da smo ukazali da postoji mnogo lijepih stvari o kojima se može govoriti, živjeti, razgovarati bez da se međusobno svađamo, pa makar o nekoj tezi ili temi ne imali iste stavove i ista mišljenja. Ovisi li sama egzistencija društva o neotuđivoj individualnoj samoći njegovih članova? Društvo sastavljeno od ljudi koji ne poznaju unutarnju samoću na okupu ne može držati ljubav. Posljedično, takvo društvo na okupu drži nasilan i uvredljiv autoritet. Ali kada su ljudi nasilno lišeni samoće i slobode koje im pripadaju, tada društvo u kojem ti ljudi žive postaje zatrovano proturječjem i tjeskobom, što nerijetko stvara mržnju.